Prošli tjedan sam na ovom mjestu rekao da će, da kako stoje stvari trenutno u toj aferi plin. Ukoliko su dopisi iz HEP-a išli prema ministarstvu, onda je krivo ministarstvo. Ukoliko dopisi iz HEP-a prema ministarstvu nisu išli, kriv je HEP. Iz ovoga što je danas izašlo, što su originalni dokumenti, potpuno je jasno da je HEP od siječnja upozoravao, ali ne samo od siječnja, znači imamo i u prosincu, kad je trebalo prodati i isprazniti skladišta okoli, tad je napravljena šteta gotovo 120 milijuna eura. Samo na što se nisu ispraznila skladišta i što se nije prodavalo po cijeni od 130 eura u tom trenutku, a kupalo se po 47. Nakon toga ide ovaj cijeli proces gdje se dogodilo opet šteta i ovog puta ću biti kristalno jasan. Ovo je sve osobni rat ministra Filipovića sa Franom Barbarićem. Ovdje ispada da je Andrej Plenković da je znao čemu se tu radi. Da li je imao dvije strane, dvije medalje iste priče? Da li je imao jednu stranu priče od Filipovića, jednu stranu od Barbarića? Ja to ne znam. Ukoliko je imao potpuno isto, on je potpuni krivac. Uostalom, on ih je postavio obojicu. I dozvoliti da država bude taoc i da ovakve štete nastanu, iz razloga što neko je zamislio u svojoj glavi da je neko, kad je bio čovjek, kandidat HDZ-a za gradonačelnika Zagreba, da ga je rušio i da je ulazi u osobni rat i da mi svi skupa to ispraćamo, to je skandal svih skandala. Koliko imate pitanja, izvolite. No, kako tumačite ideju premijera koji je nedavno na konferenciji rekao da nije bio upozoren na viškove plina iz ovih mailova, ispada super? Gledajte, gospodin Plenković morate odgovoriti na to pitanje, neće odgovarati za njega na to pitanje. Iz ovih jasno da je bio upozoren, da li njegovima s druge strane, druga upozorenja će biti sve u redu, to ja ne znam. To će vam morati odgovoriti na to. Samo nek ne bude odgovorio da ništa nije znao opet i da to ništa nije istina. Drugi ne bi da ovo nikako odgovorio s HEP-om? Ja znam samo da je HEP, ako je poslao ove dopise, ko što je, ako je poslao ove dopise u ovom dijelu, ja ne vidim način kako je HEP mogao pobjeći od ovoga. Ako imate uredbu koja, gledajte, znači ministar Filipović je trebao, kako bi mi najbolje prošli u ovom slučaju? Prošli bi najbolje tako da nismo imali ministra gospodarstva. Uredba bi sama od sebe u ožujku ove godine prestala važiti i sve bi bilo u redu. To je bilo, znači da nismo imali, znači u ovom slučaju da nije postojao ministar gospodarstva, Hrvatska ne bi izgubila milijone. Pa sigurno, jedan dio su, to je neupitno iz ovoga, da su jedan dio koristili za to. Ali nisu mogli sve. Što je vam sad trebao napraviti gospodin Filipović, a što gospodin Plenković? Pa, gospodin Filipović, po meni, moralno bi bilo, mislim moralno, bilo bi politički da sam podnese ostavku. Jer ovo je neupitno. Znači, mi smo čovjeka uhvatili laži, kolega iz RTL-a u emisiji je bio prije 7 dana, ne znam koliko ste to zapazili, gdje on govori da 29.6. je prvi put saznao na pitanje novinara da postoji dopis iz strane dio upozorava, on je rekao da znam za taj dopis, ali to nije bitno, nije ministrova dužnost da se brine o kupovini i prodaji plina. Prijatelji, je, to je dužnost svoja. Plus toga si predsjednik kriznog stožera za plin u Hrvatskoj. A ako ne bude htio dati ostavku, naravno da gospodin Plenković ne bude li smijenio gospodina Filipovića, on je taj koji je sve znao i koji je doveo do ove štete.